Dobrodošli u prvu epizodu olimpijskog podcasta, serije razgovora sa našim olimpijcima i olimpikama. Prvi gost također ni malo slučajno ovdje. Nemanja, sad ću odmah da te opteretim na početku. Od tebe se očekuje veliki rezultat na olimpijskim igrama. Dobrodošao prvo, mada je sve što je olimpijski komitet tvoja kuća. Da. Od 2013. godine kad sam krenuo u tim kadetima, smatram svojom kućom i jednom od najodgovornijih ljudi za sve srpske uspjehe. Jel želiš i dalje isto? 2017. si bio svjetski prvak, 2019. doduše dovoljno povređen da neko drugi vjerojatno ne bi otišao na svjetsko prvenstvo, si opet stigao do postolja. Ista želja nije sigurno. Jer ja sam imao problem, na primjer 2017, posle 2017 rađem motivaciju, što me postigao vrhunac, šta sad, prije vremena.